U ovom tramvaju 2016. godine vozio se tadašnji princ, a sada i novi britanski kralj Charles III. Prilikom posjeta Osijeku. Danas su to učinili i Osječani i usput saznali neke zanimljivosti o kralju, ali i gradu na Dravi. Što ste saznali? Evo, saznala sam da mu je Šukun djed rođen u Osijeku, u Donjem gradu, i da je kršten u Osječkoj Retfali. To recimo nisam znala, a saznala sam i hrpu detalja o Osijeku. Recimo da ovo kamenje tu u parku predstavlja nadmorsku visinu grada Osijeka, što isto nisam znala, bilo je baš zanimljivo. Nešto sam znala o Osijeku, ali puno tog nisam. Kako je bilo? Bilo lijepo? Gdje ste se vozili? Je, lijepo je bilo. Išli smo do Višnjevca, tamo gdje se okreće tramvaj, i vratili se nazad. Usput je gospođa Varija pričala o svemu, ne samo o kralju Charlesu i njihovoj porodici, nego o povijesti Osijeka. Po izlasku iz tramvaja zaputili su se u tvrđu gdje je bio organiziran izravan prijenos krunidbe. Jeste uzbuđeni? Pa došli sam samo malo vidjeti. Nismo nešto pretjerano. Što očekujete? Mi tu u Slavoniji ništa. Zato što su mi djeca u Londonu žive, i sin, i čerka, i unuk, i bila sam već 5 puta u Londonu, i susrela sam se sa Charlesom dok je bio princ, rukovala sam se s njim, i onda sam mislila sad moram biti ovdje. Ja sam došao isto ovdje u tvrđi kad je princ Charles došao, bio, i ostavio me veliki utisak kao jednostavan, skroman, nadasve obrazovan čovjek, pristupačan, i posve ja sam mu poklonio dve knjige. Koje knjige ste mu poklonili? Poklonio sam mu Osijek i Slavonija i Baranja i Hrvatski velikani, i sad sam mu isto došao da mu poklonim jednu. Prava svečanost odvila se u Arheološkom muzeju. It's wonderful to be here in Osijek. Predivno je danas u Osijeku. Znam da će kralj i kraljica biti oduševljeni što smo i ovdje obilježili krunidbu. Njihov posjet Osijeku 2016. je zaista bio poseban. Susreli su se s brojnim ljudima koji su ih posebno dočekali, a i danas je bilo lijepo na svečanosti u Arheološkom muzeju. Jako je lijepo biti jedan od 280 gradova u svijetu gdje se organizirala središnja proslava. Prva krunidba nakon 70-ljeća, velika stvar za svijet, a za naš grad je velika stvar da je upravo ovdje održana krunidba. Ono što bih još naglasio je da kralj i kraljica kad su bili u posjeti Osijeku su dobili doživotnu kartu vožnje gradskim prijevozom putnika, i prilikom nedavnog posjeta i veleposlanika razgovarali smo da bi voljeli da tu kartu još jednom probaju iskoristiti. A prije njih u posebno ukrašenom tramvaju provozao se i britanski veleposlanik na relaciji od tvrđe do konkatedrale. Točnije, kako je 2016. godine istaknuo sam kralj, najljepšom secesijskom ulicom u ovom dijelu Europe.